Pazite ovo, očekuj najgore i nikad nećeš biti razočaran. To je apsolutno diametralno suprotno od istine. Jer ako očekuješ najgore, ti zapravo ulažeš energiju u neželjeni ishod. I da, možda ćeš imat sreće pa se to neće manifestirati. <laughs> to bi značilo imat sreće. <laughs> Ali definitivno pomičeš vjerojatnostnu granicu, znači povećavaš šansu da se neželjeno manifestira ako ga očekuješ, jer ako ga očekuješ i ako imaš uvjerenje da će se dogoditi neželjeno, onda imaš i emocije koje proizlaze iz toga, vjerojatno neka frustracija ili apatija ili tjeskoba i onda postupaš iz te vibracije, odnosno ne postupaš, ne poduzimaš sve šta bi inače poduzeo, zato što u startu vjeruješ da to jednostavno neće uspjeti. Na isti način kao što ako se sjećate onog testa s početka, kad vjeruješ da ne možeš skočiti 3 metra u zrak, onda ni ne pokušaš, ni ne razmisliš o tome i onda samo odustaneš unapred i to se jednostavno ne dogodi. Također, vrlo popularan izgovor koji će vam manas servirati je da nemate pravo uživati. Nemate pravo uživati u obilju, niste zaslužili da budete sretni, ne valja date životu gušta. Pazite ovo. Ili, ma, mogu zvuči malo mekša, ali zapravo se svede na isto. Ne može biti sve po tvome, treba nešto i pretrpiti. Ili, prevarit ću život jer smatram da ne zaslužujem obilje ili ne zaslužujem zato što malo radim ja nemam pravo uživanja žene nemaju pravo na uživanje ne znam nisam dovoljno obrazovan da bih uživao nisam dovoljno mlad moje vrijeme je prošlo to su sve samo izgovori i ako ste dovoljno iskreni sjećate se brutalne iskrenosti dosta je lako ući u korijen izvora toga Dakle, šta ja dobivam iz toga šta vjerujem da nemam pravo uživati u obilju? Dobivam izgovor da ne poduzmem nikakvu akciju. Manaš će vas pokušavat uvjeriti kako je to način da se zaštitite od razočarenja. Ali to je glupost. Zato što razočaran može bit, možeš biti samo u odnosu na svoja očekivanja, ali imam dobru vijest za vas. To su vaša očekivanja. Ako nemate očekivanja, ne možete biti razočarani i zato je tu u ovoj našoj formuli jako, jako bitan treći korak koji kaže a, bez ikakvog inzistiranja na bilo kakvom konkretnom ishodu ili rezultatu. Tek kad nemaš nikakvih očekivanja, odnosno inzistiranja, Pazite, možete vi imati očekivanja, mnogi ljudi mi kažu bez očekivanja ja se ne bih ni pokrenuo, to je donekle isti, znači imate neku vjeru da će vas to na neki način, ako ništa drugo, razveselit, napunit, a onda možda i donijeti neko obilje u život. To je ok. Ali nemojte inzistirat na tome da će se to dogoditi točno na taj način kako ste vi zamislili. Ili ako već morate napraviti plan, budite u svakom trenutku spremni da taj plan može otići do vraga da se može raspast i to je ok, to je odlično, to je strelica u neočekivanom smjeru. To nije prepreka na putu, to nije provalija na putu, to je dio vašeg puta. Samo napravite sljedeći korak. Vidite, sve su ovo uvjerenja koja vas žele uvjeriti u to da vi ne zaslužujete, da niste dovoljno dobri, koja vas zapravo žele zacementirati. Žele vam noge zacementirati u beton, kako se vi, kako vas cool biste se na taj način mogli prištedit negativnih emocija, recimo razočaranja. Ali ste se istovremeno prištetili svih pozitivnih, tako da to nije, nije neki, neki trik.